Dubrovačke zidine, za mnoge ljude u svijetu simbol Hrvatske, biser su koji je britanski časopis The Sunday Times svrstao na drugo mjesto liste 50 najljepših svjetskih pješačkih tura. A to je samo jedan u nizu medija koji svake godine naše zidine svrstavaju među svjetska top mjesta koja svakako treba posjetiti. Vi ste sad na zidinama koje su jako lijepe, ali da ste vi došli prije 60 godina, 50, 40 i 30 ovdje, vi bi vidjeli koliko su te zidine doživjele promjene u boljem, zato što su bile dosta oštećene. O dubrovačkim zidinama koje su i pod zaštitom UNESCO zapravo se već desetljećima brine Društvo prijatelja Dubrovačke starine. Društvo je nastalo tako kao udruga građana 52. godine da bi skrbilo o svim spomenicima kulture na području bivše Dubrovačke republike. S time što u to ulazi fortifikacijski sklop Dubrovnika, onda Ston, Sokol kula i svi spomenici koji su nulte kategorije. Sve to obnavlja društvo. Po mogućnostima, jasno, ako je loša sezona, onda je to malo drugačije. Zidine su nastale u 13. stoljeću, ovakve kakve mi imamo danas. S time što su se one modernizirale, jer se moderniziralo i sustav vatrenog oružja. I njihova izgradnja traje sve do 1660. godine. Zadnji bastion koji je napravljen, to je bastion Svetog Spasitelja. A osim ravnog zida imamo 16 kula, tvrđave Minčetu, Bokar, Svetoga Ivana, Revelin, Lovrijenac. Imamo niz malih toreta i 2 gradska jarka i ovi 2 pokretna mosta. Ovo je najstariji dio grada. Odavde je sve krenulo, tu je bilo prvotno naselje koje se razvilo oko lučice koja se nalazi iza mene. Grad je rađen po urbanističkom planu koji je kreiran u 13. stoljeću i njegov oblik je jako zanimljiv jer on izgleda kao amfiteatar. To je dozvoljavalo da grad već u srednjem vijeku bude jako čist. Znači da su vjetrovi odnosili mirise iz ulica, da su kiše prale gradske ulice i da je to bio jedan od najčišćih gradova u srednjem vijeku. Zidine su oblika nepravilnog višekutnika. Visoke su 25 metara, a široke do 12 metara. Njihova dužina iznosi 1940 metara. Danas, kada ima primjera da nova zgrada za par godina propadne, začuđuje očuvanost ovih zidina starih stotine i stotine godina. Koja je tajna? Kakav je to čudesan materijal korišten? To je odgovornost, osim materijale. Ljudi su bili odgovorni prema svome poslu, a koliko ja znam i Republika imala tako strašne kazne da se nije moglo raditi loše. Krađa materijala sa zidina ili krađa vode sa akvadukta bila je jako rijetka u Dubrovačkoj Republici, jako se strogo sankcionirala kidanjem ruke. Dubrovčani su se jako bojali neprijatelja i zato su se okružili ovim zidinama. Turcima su plaćali danak da ih ne bi napadali, a najviše su se bojali Mlečana. Jer Mlečani su bili uvijek opasnost da bi mogli uništiti Republiku. 2 su glavna ulaza u grad Dubrovnik. Trenutno stojimo na vratima Otpila, to je zapadni ulaz. Istočni ulaz su vrata Otploča. Na oba dvije strane postojao je pokretni most kao ovaj koji možemo vidjeti tu, a to je mehanizam za dizanje tog pokretnog mosta. Znači on se dizao svako večer u 6 sati, otvarao se svako jutro u 6 ujutro. Dubrovnik nikad nije osvojen u svojoj povijesti, čak ni u vrijeme turske opsade. Znači Dubrovnik je uvijek uspio sačuvati svoju slobodu i svoju samostalnost. Koliko je koštala izgradnja ovako monumentalnih zidina? Novci za sve te zidine, odnosno za cijeli grad kakav je on danas, došao je od pomorstva, od trgovine solju, koja je bila jako važna, jako razvijena, znači te stonske zidine koje danas postoje i ta solana, znači to je bila glavna ekonomija Dubrovnika, pomorstvo i trgovina. Za vrijeme Austro-Ugarske zidine nisu bile otvorene za posjetitelje, tako da mnogi ljudi, pa i moja nona koja je rođena 1885. u svom životu nikad nije bila na zidinama. Zidine se otvaraju tamo negdje poslije Drugog svjetskog rata za posjetitelje.
Iz doba austro-ugarske vladavine pamtimo i događaje iz rubrike Vjerovali ili ne. Možete li vjerovati da su 1908. godine Austrijanci probili ova vrata, zato se i nazivaju vrata Odbuže, uz dva glavna ulaza u stari grad, da bi nasuli jarak, da bi svojim časnicima napravili teniski teren. Buuu! Pod slojevima zidina svakodnevno se otkrivaju novi detalji iz povijesti. Obnovom igrališta otkriveno je unutrašnjost kule Gornji ugao, koja je u biti bila ljevaonica, prva industrijska zona unutar grada Dubrovnika, što nam govori da u budućnosti još uvijek imamo mogućnost otkrivanja novih prostora za koje uopće do sad nismo znali da postoje. Pogledajte ovo čudo, sreća i radost arheologa i konzervatora. Ljevaonica, talionica, kaluparnica, bazeni sa vodom, kanal i odlagalište pijeska za izradu kalupa. Industrijska zona u srcu grada. Neposredno iznad ove lokacije nalazi se najviša točka zidina, kula Minčeta, čiji se izgled mijenjao kroz stoljeća. Tako je prvo bila četverokutna kula, koja je radi novog sustava naoružanja, upotrebe topova, promijenjena u polukružnu. Minčeta je važna i zbog jedne stvari koja je u utvrdama značila život, a to je voda. Unutra su postojala dva kanala kojima je tekla voda iz izvora Šumeta, 12 km od grada, koji je Dubrovnik snabdijevao vodom. Izgradio ga je Onofrio della Cava, koji je projektirao i dvije gradske fontane. Najveća širina zida je na Lovrijencu, na tvrđavi Lovrijenac, ona može biti do 12 metara. Legenda jedna postoji koja kaže da su u vrijeme izgradnje gradskih zidina dolazili posjetitelji, odnosno stanovnici okolnih mjesta, da su morali sa sobom donijeti po jedan kamen, da bi znači poduprli tu izgradnju gradskih zidina. Kula Lovrijenac, znana kao Gibraltar Dubrovnika, izgrađena je izvan zidina na stijeni visokoj 37 metara, a simbol je opstojnosti i slobode grada. Danas je poznata kao pozornica dubrovačkih ljetnih igara. Koliko su Dubrovčani cijenili slobodu, prikazano je na natpisu iznad samog ulaza. Sloboda se ne prodaje ni za svo zlato svijeta. A ova kula koju vidite znači iza mene, to je Revelin. To je jedna od tvrđava koja je napravljena da bi štitila istočni ulaz u grad. Uz nju je bio jedan pokretni most koji se dizao. U samoj kuli se nalazila i kovnica novca jedno vrijeme i ljevonica topova. Na njemu su, kao i na svim kulama gradskim, su stali zapovjednici, straža, znači vojnici koji su čuvali prilaz gradu. Pa dobro, što je to bilo u gradu da su se toliko štitili? Bila je velika opasnost, oni su uvijek bio špijunski centar. Oni su se uvijek bojali nekih špijuna koji bi mogli doći, koji bi mogli špijunirati. Nisu htjeli da niko vidi koliko novaca oni u stvari imaju. Vjerojatno ste primijetili da je arhitektura Dubrovnika jako jednostavna. To je baš iz tog razloga. Oni nisu nikad htjeli istaknuti koliko novaca imaju i uvijek su se branili na taj način kao da su puka sirotinja u stvari. I uvijek su se bojali nekih špijuna koji bi mogli doći, koji bi mogli zauzeti. Na taj način su štitili isto grad. Dubrovčanima je, čini se, najljepše bilo u 16. stoljeću, kada grad uživa u plodovima svoga rada. U tom razdoblju u gradu je živjelo oko 5000 ljudi, a u lokalnim brodogradilištima godišnje se gradilo i do 270 brodova. Trgovalo se sve do Indije. Se išlo s tim brodovima. Kako Dubrovnik kao takav zbog svoje pozicije nije imao nikakvu bazu materijala, znači imamo planine, imamo more, sve se trebalo uvesti. Tu su radile radionice od zlatarske, suknarske, tekstilske, znači sve radionice, sve je funkcioniralo i ti su se proizvodi izvozili. Što bi bio Dubrovnik bez zidina? Pa Dubrovnika ne bi bilo. Vrlo je jednostavno. Jer u ona doba kad su nas svi napadali, a i danas nas napadaju, zidine su bile te koje su obranile ovaj grad, jer preko tih zidina nisi mogao jednostavno proći. A jedna anegdota što se tiče tih zidina, kad smo stajali kod djeca u Svetom Ivanu, je to da smo sjedali, igrali se onako kod djeca 91. i nismo znali uopće da nas bombaju. Jer što? Na tom mjestu gdje smo mi bili u tvrđavi Sveti Ivan, zid je debel, odnosno kamen je debel 7 metara, tako da niti jedna granata nije tad mogla probiti. Tek kad smo poslije gledali na televiziji, smo vidjeli da smo imali zaginut, jer točno granate su lupale kraj prozora iza kojih smo mi 10 metara sjedali. Iz 13. stoljeća je nevjerojatno da su nam te građevine koje su se tada radile spasile život, a nismo ni znali da su nam spasile život.
2012. godine Zidine je posjetilo oko 780.000 ljudi. Cijena ulaznice je 90 kuna, a od tih sredstava Društvo ljubitelja dubrovačke starine obnavlja i održava Zidine. Od turista se načujete stvarno svakakvih priča. Uglavnom su oduševljeni. Bude smiješnih situacija, smiješnih komentara, kao zašto niste srušili Zidine kad je prošao rat. Ili imali lift. Ili može li se skuter iznajmiti pa se voziti gore po Zidinama. Kad sam vozio autobus, ja još u Atlasu davno, istu grupu sam imao i tako ljudi me pitaju kad su išli šta sa Zidinama radite kad je zima. Ja govorim, Zidine ostaju, a ne sklapate ih vi? Ne sklapamo ih, kaže, nego samo ih pokrijemo kao šatori i tako je to ispalo. Pohvalio bi, općenito britansko otočje. Za razliku od Talijana, koji se dosta vole buniti za cijenu, a mislim da i nisu spremni to platiti, ali onda se ne bi trebali ni buniti. Recimo, Rus će se pohvaliti i umjesto jedne kupit će 3 karte. Amerikanci su jako specifični, dakle, ljudi ih vole smatrati glupima, mislim da nisu glupi, mislim da su neuki. I znaju isključivo onu povijest od Los Angelesa do New Yorka. Ovo dalje kad prelazi, ne. Dakle, možemo tu usporediti sa pitanjem da žele znati ko je gradio ove Zidine i ako im se može da vizit karta samog graditelja. Na što čovjek ostane paf i reče ok, u redu, dobit ćete. Japanci su, kao što sam rekao, na prvom mjestu. Poslovični, uredni, bez ikakvih prigovora. Na kraju su uvijek zahvale zakon. Dubrovčani stvarno imaju razloga za sreću. Osim što žive u prelijepom gradu, dragulju Jadrana, svi su u odličnoj tjelesnoj formi. Zašto? Pa zato jer na Zidinama ima 1080 stepenica, a u samom gradu sveukupno 5428. Svakodnevni trening za dušu i tijelo. Kako je živjeti unutar Zidina? Pa najobičniji dan bude kompliciran. Treba donijeti spenzu, treba se popeti uz tisuće i tisuće skalina dnevno. Imate koloni ljudi koji prolaze, koji vam zagledaju upjat u prozoru, a s druge strane je svakako posebno. Oni koji nisu bili na Zidinama, neka dođu, neka vide što te sve Zidine nude, te poglede, različite poglede na naš grad. A ujedno ćete vidjeti koja je to veličina i snaga kamena i ljudskog uma. Poručio bi ljudima da obavezno, dok su još živi normalno, dođu i posjete Dubrovnik. Jer to se jedanput u životu događa. Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.